I ove godine i ova generacija kiseljačkih maturanata mladošću i gracioznošću barem na jedan dan uljepšala je ovaj grad. Iako kišan, ovo je ipak bio njihov dan. Reci nam, da li si večeras u potpunosti zadovoljna svojim izgledom? Da li je to ono što si željela? Jeste, to je ono što sam željela. Kako se osjećaš? Pa dobro, malo uzbuđeno, ali u redu se. Cijeli dan su bile pripreme, šminkanje, frizura, ali smireno je sve bilo. Od ranog jutra, tako da. Jesi li zadovoljna svojim izgledom u potpunosti? U potpunosti, jesam. Baš sam zadovoljna, zamišljala sam i ovakvu hajnu i frizuru i sve ispalo savršeno. A kako se osjećaš? Super, predivno. Ja sam prezadovoljna svojim izgledom. Jesi se dugo pripremala? Jesam, jutro su 10 sati. A sam ustala u 8, nisam sad ni mogla ni spavat. A reci mi, kako se osjećaš? Ne znam, osjećam se skroz posebno. Posebno da ne mogu posebnija biti, eto. Osjećam se nenormalno, uzbuđeno, jednostavno, najluđa noć života, ajmo reći. Ja ne mogu opisati šta trenutno osjećam, stvarno, toliko emocija izmiješano u meni, stvarno i radost, i tuga, i sreća, i veselje, nervoza, sve u jednom, stvarno je predivan osjećaj i ne mogu stvarno opisati kako se osjećam. Ovo je trenutak koji naravno svi čitav život sanjamo, o njemu i maštamo i naravno da se radujem. Pogotovo zato što ću sa svojim društvom, dakle, provesti ovu večerašnju noć i sigurno će mi ostati u jako lijepom sjećanju. Pa, jako sam uzbuđena i ne znam, sve ovo zbunjujuće za mene još uvijek. Genijalno! U isto vrijeme sreća, ali i blago žaljenje zbog završetka najbezbrižnijeg životnog razdoblja. Naravno da jest, jer ipak svi se razilazimo i nećemo se više toliko imati priliku ni družiti ni viđati, jer ipak 4 godine su tu bila. Jel ti žao što završavaš srednju školu? Jest, pogotovo sad u zadnje vrijeme, par zadnjih mjeseci, što više nastojim iskoristiti ovo vrijeme s prijateljima i druženje i ostalo. Žao mi je samo što završavam djetinjstvo, tu mi je to gotovo, ostalo sad je sve na meni, moja odgovornost i toga malo me straha. Jesam, tužna sam jako. Zbog čega najviše? Pa zbog tog što više, poslije neće ništa biti kao što je bilo. Neću viđati prijatelje. Naravno da mi je žao jer jednostavno napuštam svoje prijatelje koji su mi čuvali leđa 4 godine. Ima tu izazova i uvijek je teško, međutim uvijek treba gledati pozitivno i treba se boriti, treba se nadati uvijek bolje. Kao što je u osnovnoj školi kada smo bili, kada je bila mala matura, ne ova, mislim da to nešto wow, da to nešto veliki izazov, zapravo to sve ide fino svojim tokom i nadam se, vrijeme će pokazati svoje. Naravno da jest, prvenstveno radi društva i rad profesora koji su čitave ove godine bili uz nas, ali ja mislim da je to zapravo jedan veliki početak i veliki korak za nas i da će nam se otvoriti neka još veća vrata, tako da mislim da trebamo ovo ostati za nas u lijepom sjećanju, ali isto tako da ne trebamo biti previše tužni jer život ide dalje. Pa malo, zato što se rastajemo. Pa zato što se rastajemo, što završava sve ovo. Andreja sve rekla, tužan jesam, ali mi je isto tako i drago što smo napravili još jedan korak u životu. Bez obzira na to hoće li nastaviti školovanje i upisati se na fakultet ili zauvijek napustiti školske klupe, svi imaju iste želje. Pronaći posao i živjeti od svoga rada. Pa planiram upisati fakultet u Sarajevu, teoriju kompjuterske nauke. Pa nisam se još odlučila, najvjerovatnije matematiku. Planiram dalje fakultet, a to o tom potom još. Jesam, ali više će njih, pa koji prime? Jesam, mislila sam upisat nutricionizam i prehranu. Radiologiju, zdravstveni fakultet Sarajevo. Ja sam inače farmaceutski tehničar, tako da planiram upisati fakultet vezano za zdravstvo ili možda otići van i vidjet ću, ako vam se pruži prilika, naravno. Pa mislila sam fakultet, engleski. Potruću se da upišem Akademiju scenskih umjetnosti, međutim ako ne uspijem, dolazi BHS u Sarajevo. Iz škole su zadovoljni brojem i uspjehom ovogodišnjih maturanata. Ovo je 23. generacija maturanata srednje strukovne škole Fojnica, ima ih ukupno 146. Već tradicionalno u zanimanjima medicinska sestra tehničar, farmaceutski tehničar, hoteliersko-turistički tehničar, šumarski tehničar, i u zanimanju 3. stupnja kuhari i frizeri.
Dakle, što se tiče generacije, o njihovom uspjehu pričat ćemo nakon što izvršimo statističku obradu uspjeha na kraju završnog razreda, te nakon toga slijedi završni ispit, pa ćemo prilikom njihove promocije konkretno reći kakvi su njihovi rezultati, odnosno kakvi su u odnosu na prethodne generacije. Srednja škola Ivan Goran Kovač Kiseljak ispraća 125 maturanata, gimnazija, ekonomska, komercijalna i dizajnerska, a u biti ovo je 53. generacija maturanata naše škole. Pa mogu reći da je ovo izuzetna generacija, da su se pokazali kako u uspjehu, tako i u vladanju, a izvan nastavne aktivnosti možete svakako pratiti na našim stranicama škole gdje stvarno pokazuju široki spektar svojih interesiranja i uvijek prate i događanja koja su organizirana na razini općine i šire. No prije suočavanja sa nimalo optimističnom ekonomskom realnošću BiH, u kojoj je upravo pronalazak posla vrlo teška misija, maturanti su se opustili na zabavi u salonu Šambala u Kiseljaku. Ispratili su ih roditelji i rodbina, prijatelji i poznanici, ali i brojni drugi koji su uživali tijekom defilea.